Hvala vam lijepa gospodine predsjedavajući. Želim reći da podržavam ovaj prijedlog komisije i podržavam stajalište našeg izvjestitelja. Smatram da je integrirano upravljanje obalnim pojasom jedna od vrlo važnih tema i smatram da je pomorsko prostorno planiranje vrlo važno za opstanak naše zemlje, odnosno zemaljske kugle. Ali ja dolazim iz Hrvatske i kao što znate Jadransko more dijelimo s nekoliko zemalja. Na snazi je proglašeni gospodarski pojas, ali to je jedna posebna tema. Vi znate da su različite zemlje na različitim stupnjevima razvoja i različito promišljaju svoj gospodarski napredak. Ovdje je tema gdje se mora napraviti ravnoteža između zaštite okoliša i takozvanog plavog gospodarstva, odnosno održivog turizma, održivog razvoja i ribarstva. Dakle, smatram da ne smijemo dirnuti u načelo supsidijarnosti zemalja članica, ali istovremeno je potrebna jedna ovakva direktiva kako bismo ujednačili naše standarde. I zato je vrlo važno da ovu direktivu donesemo, ali da ostavimo fleksibilnost zemljama članicama kad je gospodarski razvoj u pitanju. Znači, ne bismo smjeli narušiti autentičnost, a istovremeno trebamo ostaviti fleksibilnost zemljama članicama. Ono što želim na kraju poručiti to je da trebamo stalno biti svjesni one indijanske da smo ovu zemlju, ovo more posudili od naših nasljednika. Hvala vam lijepo.